nas, Majko naša, tebi vratimo mi svi, sakti srce sad iznaša, srce puno ljubavi. Primi, mila Majko, naša srdaša. To je sve što mogu dati, tvoja dječnica. Primi, mila Majko, naša srdaša. To je sve što mogu dati, tvoja dječnica. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju Gospodin s vama. i s duhom tvojim. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, ti ne braniš praviti likove svojih svetih, da svaki put kad ih pogledamo tjelesnim očima, razmišljamo u pameti djela i sveti život svetaca, zato ih nasljedujemo. Dostoj se, molimo, blagosloviti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. I posvetiti ovaj novi kip koji je načinjen na čast i spomen jedinorođenoga Sina Tvoga, Gospodina našega Isusa Hrista i blažene Djevice Marije. Daj svakomu koji bude pred njom ponizno častio i poštivao Tvoga Sina i njegovu majku Mariju, da njihovim zagovorom i zaslugama i zauzimanjima postigne od Tebe milosti u sadašnjosti, a vječnu slavu u budućnosti. Po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Gospod brze pomoći, Moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O mila Majko, Sam već mokar.